Kuram 58. glava Al mu ga dala rasprava Medina 22. eta U ime alaha milostivog samilosnog Allah je čuo riječi one koja se s tobom o mužu svome raspravljala i Alahu se jadala Allah čuje razgovor vaš međusobni jer Alak u istinu sve čuje i sve vidi Oni od vas koji ženama svojim reknu da im nisu više dopuštene kao što im nisu dopuštene majke njihove one nisu majke njihove majke njihove su samo one koje su ih rodile. Oni zaista govore ružne riječi i neistinu. Allah sigurno briše grijehe i prašta. Oni koji ženama svojim reknu da im nisu dopuštene kao što im nisu dopuštene majke njihove, onda odluče da s tima nastave živjeti. Dužni su prije nego što jedni drugo dodirnu da jednog, da jednog roba ropstva oslobode. To vam se naređuje. Allah dobro zna ono što vi radite. Onaj koji ne nađe dužanje da dva mjeseca postiju uzastopce prije nego št... drugo dodirne. Onaj ko ne može dužanje da 60 siromaha nahrani, zato da biste potvrdili da u Allaha i poslanika njegova vjerujete. To su vam Allahovi propisi, a nevjernike čeka patnja nestosna. Oni koji su ne, neposlušni Allahu i poslaniku njegovu bit će osamoćeni, kao što su bili osamoćeni i oni prije njih. Mi objavljujemo jasne dokaze, a nevjernike čeka savna patnja. Na dan kada ih Allah sve oživi, pa ih obavijesti onome što su uradili. Alak je o tome račun sveo, oni su to zaboravili. Alak je svemu svjedok. Za ne znaš da Allah zna što je na nebesima i što je na zemlji. Nema tajnih razgovora među trojicom, a da on nije četvrti, niti među petoricom, a da on nije šesti, nikad ih je manje, nikad ih je više, a da on nije s njima gdje god oni bili. On će ih na sudnjem danu obavijestiti onome što su radili, jer Allah sve dobro zna. Zar ne vidiš one kojima je zabranjeno da se sašaptavaju kako se vraćaju onome što im je zabranjeno? I sašaptavaju se o grijehu i neprijateljstvu i neposlušnosti prema poslaniku. A kad ti dolaze, pozdravaju te onako kako te Allah nikad nije pozdravio. I među sobom govore, trebalo bi da nas Allah već jednom kazni. za ono što govorimo, dovoljno će im biti džehenem, u njemu će gorjeti, a grozno je on prebivalište. O vjernici, kada među sobom tajno razgovarate, ne razgovarajte o grijehu i neprijateljstvu i neposlušnosti prema poslaniku, već razgovarajte o dobročinstvu i čestitosti i bojte se Allaha pred kojim ćete sakupljeni biti. Sašatavanje je posao šejtanski da bi u brigu bacio vjernike, a to ne može njima ni malo nauditi, osim ako to Allah dopusti, a vjernici neka se samo u Allaha O vjernici, kad vam se kaže, načinite mjesta drugima tamo gdje su sjedi, vi načinite, pa i vama će Allah mjesto načiniti, a kad vam se rekne dignite se, vi se dignite. Allah će na visoke stepene uzdignuti one među vama koji vjeruju i kojima je dato znanje. Allah dobro zna ono što radite. O vjernici, kada hoćete da se s poslanikom posavjetujete, prije savjetovanja milostinju dijelite. To je za vas bolje i čistije. Ako nemate palak, zaista prašte i samilostanje. Zar vas je strah da prije savjetovanja svoga milostinju udjelite? Ako ne udjelite i Allah vam oprosti, onda molitu obavljati i zeka daljite i Allaha i poslanika njegova slušajte. Allah dobro zna ono što vi radite. Da ne vidiš one koji prijatelji? ju s ljudima na koje se Allah rasrdio. Oni nisu ni vaši ni njihovi, a još se svjesto krivo zaklinju. Allah je njima pripremio tešku patnju, jer je zaista ružno ono što rade. zaklinju se iza zakleti svojih, odvraćaju od Allahova puta njih čeka samna kazna. Ni bogatstva njihova, ni djeca njihova im nimalo neće pomoći. Kod Allaha oni će biti stanovnici u vatri, u njoj će vječno boraviti. Na danu koji ih Allah sve oživi, oni će se njemu zaklinjati kao što se vama zaklinju, misliti će da će im to nešto koristiti. Oni su doista pravi laživci. Njima je ovladao šetan i učinio da zaborave na Allaha. Oni su na šeitanovi strani, oni na šeitanovi strani će sigurno nastradati. Oni koji se su postavio Allahu i poslaniku njegovu bit će sigurno najgore poniženi. Allah je zapisao, ja i poslanici moji sigurno ćemo pobjediti. Allah je zaista moćan i cijelan. Ne treba da ljudi koji u Alaha i u onaj svijet veruju budu u ljubavi sa onima koji se Alaku i poslaniku njegovu suprostavljaju. Makar im oni bili očevi njihovi ili braća njihova ili rođaci njihovi. Njima je on u srca njihova vjerovanja usadio i svijet od svojih ih osnažio. I on će ih uvesti u dženecke bašće kroz koje će rijeke teći, da u njima vječno ostanu. Allah je njima zadovoljan, a oni će biti zadovoljni njime oni su na Allahovoj strani, a oni na Allahovoj strani će sigurno uspjeti.